Ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako da ubacite crosshair u SAMP. To vam je onaj, to je nišan. Evo ovako, prvo trebate skinuti ovaj TextDraw Workshop. Skinite ovaj posljednji download. Sačekajte da se skine. Brzo se to skida. Eto, ovaj open, otvorite ga. I sad kad ste ga otvorili, morate odmah da ga otvorite. Kad skinuli ste njega, i onda sad nađete, ne znam, crosshair koji vam se sviđa. Ovdje ima, staću vam ovu stranicu u deskripciji, znači ovdje ima koliko hoćete crosshaira. Meni se sviđa ovaj, što je onaj, kao običan, samo što je, kako se zove, samo što je crven, i manje. Ovako. E sad, to će vam se zadati site M16, samo što ima sad ovdje jedan, zato što ja sve jedan skidam. Sad lepo odete ovdje opet TextDraw i idete gdje vam je instaliran vaš GTS adres. Meni je ovdje, i sad idete ovdje models, idete ovdje put TextDraw, idete ovdje. E sad, evo ga, site M16. Sad ću se svaki slučaj ovako da samo preimenujem da ovdje bude MV, ne morate više kako hoćete. Samo prevučete i stavite tu. Evo vidite. I sad je samo save TextDraw. I sad idemo u igricu da vam pokažem kako to izgleda. I ljudi, evo nas in game, sad ću vam pokazati kako izgleda to da radi normalno, vidite. Znači normalno crosshair, to je nišan, kako god ga nazivate. Stefan mi piše dobro na Skype, postao reaktor, nije to vidio sad. Da, znači sve normalno radi, ne morate ovaj crosshair kao što sam ja ubacio, imate milion tamo crosshairova što valjda prave ljudi ili taj vlasni pšenice, nije se to bitno. I ljudi, ja da vam samo kažem što nije bilo klipova u posljednjih par dana, to je zato što sam bio druga smjena i ono kraj škole, sad je, mislim nije kraj škole, sad je neki mali rasput nedelju i po, pa ću ono pokušati da vam izbacujem daily upload, ako ništa bit će svaki drugi dan klip. A da sad oko nove godine, ovo prvog i drugog, ne znam da li ću izbacivati. I ljudi, to je to što tiče ovog klipa, nas živali i vidimo u sljedećem, pozdrav!